Pod sloganom Osjeti slobodu u Lepoglavi počinje 6. izdanje Jailhouse festivala u sklopu kojeg je nezavisna udruga mladih i ove godine pripremila 10 dana programa koje će ispuniti više od 20 aktivnosti. Svečano otvorenje održat će se u sklopu drugog po redu turnira u uličnom nogometu 3x3. Sutrašnji dan rezerviran je za biciklijadu po Zagorskim bregima koja počinje u 16 sati, a glazbeni dio festivala otvorit će bendovi Tapatavko iz Pregrade i Medija Stres iz Čakovca. U gradskom parku u 21 sat počinje koncert grupe Vatra. Sadržajno bogata bit će i nedjelja, a festivalski program obuhvaća i niz radionica, sportskih događanja poput popularnog turnira u Haklu, zabavnih igara i kvizova, kino pod zvijezdama i kazališne predstave. Tijekom festivala koji traje do 16. kolovoza, u Lepoglavi će boraviti mladi iz Italije, Španjolske i Poljske u sklopu još jednog međunarodnog projekta Nezavisne udruge mladih, gdje će imati priliku učiti o volontiranju i svim njegovim prednostima. Glavni pokrovitelj festivala je grad Lepoglava, a organizaciju potpomažu Varaždinska županija, TKIC DOO i turistička zajednica grada Lepoglave.